doznajemo tko će u sljedeće 4 godine voditi HDZ Dubrovačko-neretvanske županije. Kako se i najavljivalo, na čelu će mu biti Blaž Pezo, donosimo imena i četvorice potpredsjednika. Službeno su raspisani i unutarstranački izbori u SDP-u. Javljamo se uživo. Održana panel rasprava s građanima. Pripremajući se za sutrašnicu, globalna i regionalna uloga Europe. Na panelu sudjelovali državni tajnici za Europu i potpredsjednica Europske komisije za demokraciju i demografiju Dubravka Šuica. Održana godišnja opća vježba sigurnosti, sudjelovala Županijska lučka uprava, 112, policija, pirotehničari i vatrogasci. Vježba uspješno odrađena. Dobar večer, cijenjeni gledatelji, pratite središnju informativnu emisiju Dnevnik. Blaž Pezo definitivno je novi predsjednik HDZ-a Dubrovačko-neretvanske županije. Složio je i svoj tim u kojem će biti četvorica potpredsjednika, a s procesom unutarstranačkih izbora kreće i SDP. Nakon izjave Branka Bačića kako više ne planira kandidature za čelno mjesto HDZ-a Dubrovačko-neretvanske županije, još ću odraditi ovaj kratki mandat od godinu dana, kao što ću ga i odraditi. Kao što znate, na tim izborima prije mjesec i pol dana mi smo uvjerljivo pobijedili i sada ćemo se na razini naše županijske organizacije dogovoriti. Ova županija ima sjajne kandidate. Vi znate da smo jedna od najuspješnijih u samom vrhu hrvatskih županija kada je u pitanju Hrvatska demokratska zajednica. U javnost su počela izlaziti imena njegovih nasljednika, špekuliralo se s brojnim dužnosnicima, no na kraju je ime dosadašnjih potpredsjednika Blaža Peze isplivalo kao najvjerojatnije. I kako doznajemo, Pezo uistinu uživa podršku općinskim i gradskim organizacijama na krajnjem jugu, a također složio i svoj tim, pa bi HDZ u Dubrovačko-neretvanskoj županiji uz njega trebala voditi još četvorica potpredsjednika, od čega samo jedan koji je na toj funkciji i trenutačno. Riječ je o zamjeniku župana Korčulaninu Jošku Cebalu, inače bivšem predsjedniku mladeži županijskog HDZ-a, koji je drugi mandat zamjenika župana osvojio na zadnjim lokalnim izborima. Jedan od potpredsjednika bit će i aktualni metkovski gradonačelnik Dalibor Milan. Milan uživa veliku podršku HDZ-ovog neretvanskog bazena, te se profilira kao vrlo uspješan gradonačelnik. HDZ-ovci se posebno vole pohvaliti kako je u srcu Neretve više puta bespogovorno pobjeđivao Most. Na mjesto potpredsjednika ispred Župsko-Konavoskog bazena doći će aktualni direktor groblja Duvac Đuro Lonza. Lonza je inače član HDZ-a Župe Dubrovačke, a prema dogovorenoj užanci, Konavle i Župa svako 4 godine izmjenjuju se u županijskom HDZ-u s potpredsjedničkim mjestom, pa je tako nakon Iva Simovića iz Konavala došao red na Lonzu. Četvrti potpredsjednik bit će Roberto Krile, dosad također član predsjedništva županijskog HDZ-a te direktor tvrtke Dubrovnik ceste. Krile dolazi iz kvote Dubrovačkog HDZ-a koji je do sad popunjavao Blaž Pezo. Kako doznajemo, ova petorka i preuzet će HDZ Dubrovačko-neretvanske županije, s obzirom na to da druge kandidature za pozicije predsjednika i četvorice potpredsjednika nisu stigle. Službeno su raspisani i unutarstranački izbori u SDP-u. U toj stranci situacija je daleko od idealne na nacionalnoj, ali i na razini Dubrovačko-neretvanske županije. Kako smo već izvještavali, još uvijek aktualni predsjednik SDP-a Peđa Grbin na čelu stranke na krajnjem jugu želi aktualnu načelnicu Vele Luke Katarinu Gugić. A o nadolazećim unutarstranačkim izborima u SDP-u kolegica Julija Dragičević razgovara s još uvijek aktualnim potpredsjednikom županijske organizacije te stranke, gospodinom Kuzmom Tomašićem. Julija. Pasko, lijepi pozdrav tebi, naravno svim gledateljima Dnevnika Dubrovačke televizije. Tako evo, na stranicama nacionalnog SDP-a objavljeno je kako su raspisani unutarstranački izbori. Ovaj županijski SDP izbore bi trebao raspisati do kraja tjedna na sjednici svog predsjedništva. Sami unutarstranački izbori očekuju nas 27. studenog. Ja ću sada pozdraviti gospodina Kuzmu Tomašića, još uvijek aktualnog potpredsjednika županijskog SDP-a. Hoćete li se kandidirati za novi mandat? Dobro večer vama i vašim cijenjenim gledateljima.
Evo, mogu ekskluzivno za vašu televiziju potvrditi da se neću kandidirati za novi mandat, niti za bilo koju funkciju u tijelima županijske organizacije SDP-a naše županije. Zašto, gospodine Tomić? Smatram da u politici trebaju ostati i opstati političari koje su građani nagradili sa rezultatima na samim izborima. Smatram osobno da vodstvo naše županije, to jest SDP-a u našoj županiji, su birači kaznili u proteklom izbornom ciklusu. Niti jedan od dva zacrtana cilja nismo ostvarili. Dobro, gospodin Tomašić, ali evo, vas se voli predstaviti ovako u SDP-ovim krugovima kao jednog uspješnog mladog političara. Dobili ste drugi mandat na čelu općine Smokvica nakon što ste pobijedili HDZ prije evo 4,5 godine. Pobijedili ste sada i drugi put. Kažete, niste opravdali povjerenje. Ljudi u Smokvici očito tako ne misle. Pa to je upravo ono što sam vam i kazao. Znači, ono što smo uspješno napravili na samoj lokalnoj razini, nismo uspjeli prenijeti na županijsku razinu, tako da nismo dobili niti župana. Imamo isti broj vijećnika kao i protekle izbore i smatramo da je to očita poruka birača da se nešto treba mijenjati. Tako ja svoj dio odgovornosti preuzimam, neću se kandidirati, nego ću prepustiti neki novi ljudi da s novim idejama, s novom vizijom, s novom energijom pokušaju ostvariti ono što mi nismo uspjeli ostvariti u proteklom mandatu. Postoje li takvi ljudi trenutno u SDP-u Dubrovačko-neretvanske županije i znači li ove vaše riječi da vi smatrate kako svi oni koji su do sad bili na njegovom čelu ne bi trebali tražiti nove funkcije na ovim unutarstranačkim izborima? U SDP-u naše županije ima više kako i mladih, tako i starijih uspješnih članova koji mislim da imaju sve potrebne kompetencije da preuzmu našu županijsku organizaciju. Mi možda volimo reći neki mlađi političari nekog novog kova i pogotovo kakav se smatram i sam, držim da onda kad nas birači nagrađuju, ko što su nagradili mene u mojoj općini, udjelim i drugi mandat sa skoro 70% potpore, znači da nešto ozbiljno i kvalitetno i dobro radimo, a onda kad ostvarimo lošije rezultate nego na proteklim izborima, smatram da je to očita poruka birača da nešto loše radimo i da zbog neke svoje osobne satisfakcije ne bi trebali srušiti ugled cijele stranke, nego da bi ko odgovorni političari trebali znati točno vrijeme kad je vrijeme da se povučemo. Da jer je vrijeme došlo i za nacionalno vodstvo SDP-a da shvati da je pogriješilo. Nije tajna da ste vi bili bliski sa Davorom Bernardićem, ne znam, možda ste još uvijek, evo vidimo sada što se događa u nacionalnom SDP-u, masovno se isključuju članovi, već sam vas to i pitala prošli tjedan za našu televiziju, rekli ste mi, mislite da Davora Bernardića nije trebalo izbaciti, malo ovo sve počinje podsjećati nekako i na HDZ koji se voli riješiti svojih bivših predsjednika, pa kako vi komentirate stanje u nacionalnom SDP-u? Da odmah riješimo jednu stvar, SDP nikad neće biti kao HDZ na našu veliku sreću. A što se tiče samih poteza predsjedništva i glavnog odbora, oni su svi dobili mandate od članova stranke. Oni svi sad vuku neke poteze za koje smatraju da su dobri potezi, a onda će se ko i uvijek, ako rejting počne rasti i ako osvojimo sljedeće parlamentarne izbore, od ovih poteza se više niko neće sjećati. Ako se dogodi obrnuto, onda će se ovi potezi izvlačiti kako na stranačkim tijelima, tako i na nekim emisijama i u samim medijima. Tako pustimo neka vrijeme odradi svoje i neka vidimo da li je ovo bio dobar ili je bio loš potez, a ja ću svoje osobno mišljenje iznijeti na tijelima stranke. Vrlo kratko, ostajete li dalje u SDP-u? Ostajem. Hvala vam lijepo na ovom gostovanju. Evo, čuli smo, poštovani gledatelji, gospodin Tomašić kaže neće se kandidirati za nikakve stranačke funkcije. Mi ćemo svakako pratiti situaciju kako u SDP-u, tako i u ostalim strankama pred kojima su unutar stranački izbori. Pasko, vraćamo se tebi. Hvala, Julija, tebi i tvom gostu. Mi nastavljamo dalje s vijestima. U posjedu smo internog dopisa više ogranaka Domovinskog pokreta s krajnjeg juga koji su uputili nacionalnoj organizaciji te stranke. Žale se jer ih se nije kontaktiralo nakon lokalnih izbora. Kažu da ne znaju ni jesu li raspušteni ili ne.
a vodstvo te stranke na nacionalnoj razini ni na njihov, ni na naš upit ne odgovara. Zaključili smo da vam se moramo obratiti jer naša podružnica Dubrovačko-neretvanske županije još uvijek postoji. Odlaskom predsjednika podružnice gospodina Franića mi smo i dalje jedna kompaktna ekipa, prvenstveno ljudi, to jest članova, koji smo zajedno slijedeći ideje Domovinskog pokreta ušli u borbu za bolje sutra u ovoj našoj lijepoj Hrvatskoj. Možda ste nas raspustili, a da mi to ne znamo jer u proteklih mjeseci niko nam se nije obratio niti jednim e-mailom, a kamoli posjetom ili nekom riječi potpore. Dopis je naslovljen na Marija Radića, donedavnog vršitelja dužnosti predsjednika te stranke. Datum slanja ovog dopisa 30. rujna, a do danas ih se prema riječima vršitelja dužnosti predsjednika Dubrovačke podružnice nitko nije sjetio. Evo, zbog tehničkih poteškoća mi nastavljamo dalje s dnevnikom, a ovaj prilog ćemo nešto kasnije emitirati. U Dubrovniku je jutros održana panel rasprava s građanima pod naslovom Pripremajući se za sutrašnjicu, globalna i regionalna uloga Europske unije. Sudjelovala je i bivša dubrovačka gradonačelnica, danas potpredsjednica Europske komisije, Dubravka Šuica. Dubrovnik je bio domaćin panelu organiziranom u okviru konferencije o budućnosti Europe. Tema je bila kakvu Europsku uniju želimo globalno, kakvu u našem susjedstvu, a fokus je bio i na ulozi kakvu želimo da Europska unija ima na međunarodnoj sceni. I to su strašno važna pitanja, pogotovo Hrvatska koja ima isto tako jedno susjedstvo, graničimo sa zemljama jugoistoka Europe koje još nisu ušle u Europsku uniju, tako da ćemo ovu raspravu posvetiti ulozi Europske unije, što ona može učiniti kako bi pridonijela stabilnosti, miru, gospodarskom napretku i svog susjedstva, seme Save naravno i cijelog svijeta. Metelko Zgombić ističe kako je u panel uključeno dosta različitih sudionika, što će ga učiniti pravom europskom raspravom o tome gdje želimo vidjeti Europu u budućem razdoblju. Ističe i samu važnost sudjelovanja građana. Mi želimo cijelu Europsku uniju na neki način demokratizirati. Želimo pružiti tu jednu mogućnost, platformu, da se čuje što građani o svemu misle. Na panelu je sudjelovao i državni tajnik za Europu Kraljevine Španjolske, Juan González Barba. Mislim da je ovo nešto jedinstveno što Europska unija radi. Nijedan politički sistem do sada nije došao do građana i pozvao ih da daju svoje prijedloge. Potpredsjednica Europske komisije za demokraciju i demografiju Dubravka Šuica istaknula je važnost jednog ovakvog događaja u Dubrovniku. Naime, građani će preko višejezičnih digitalnih platformi imati mogućnost iznošenja svojih ideja. Ta platforma je, kako Šuica kaže, glavno srce ove konferencije. To je vrlo kompleksna demokratska vježba. Nijedna demokracija u svijetu nikad se nije nešto slično usudila provesti. Međutim, shvatili smo da moramo, da postoji jaz između političara i građana. I hoćemo da europski građani, pa tako i hrvatski, osjete da mogu oni sami kreirati europske politike svojim idejama. Šuica kaže da je Hrvatska lider u ovom dijelu Europe i da može biti uzor drugim državama, a izjasnila se i o budućnosti zemalja jugoistočne Europe. Europska unija ima budućnost jer je živimo, ali u svakom slučaju, kao što sam rekla, neće biti potpuna ni kompletna bez integracije zemalja Zapadnog Balkana, ali naravno i oni trebaju ispuniti kriterije kao što smo ih i mi na našem putu, kao što se dobro sjećate, ispunjavali. Stoga neophodno je između Beograda i Prištine uspostaviti komunikaciju, neophodno je priznati Kosovo, to je osnovni preduvjet za Srbiju, a za ostalo sve moguće kriterije koje trebaju se ispuniti, treba ih ispuniti. Sudionici ovog panela naglasili su ulogu mladih u ovim raspravama, jer riječ je o budućnosti u kojoj će oni živjeti i imati najviše koristi od donesenih odluka. Cijene goriva opet rastu, a nakon prošlotjednog poskupljenja cijena litre dizela popela se na 11 kuna, najviše što je ikada koštao. Cijene goriva prošlog su tjedna drastično porasle, a trend rasta se izgleda nastavlja i dalje. Kako neslužbeno prenosi stranica cijenegoriva.info, po novim cijenama spremnik od 50 litara benzina bit će skuplji za 13 kuna. Spremnik dizela poskupit će za 19,5 kuna, a spremnik plina raste za 15 kuna. Po trenutno važećim cijenama, litra dizela košta 11 kuna, što je najskuplja što je ikad koštao. Podsjetimo, u rujnu su cijene benzina srušile rekordne cijene iz srpnja 2014. A kako se čini, rekordi će se dodatno srušiti sa sutrašnjim danom.
A sada je spreman prilog o situaciji u Domovinskom pokretu kojeg nismo emitirali. Kao što sam rekao, u posjedu smo internog dopisa više ogranaka Domovinskog pokreta s krajnjeg juga koji su uputili nacionalnoj organizaciji te stranke. Žale se jer ih se nije kontaktiralo nakon lokalnih izbora, kažu da ne znaju ni jesu li raspušteni ili ne. A vodstvo te stranke na nacionalnoj razini ni na njihov ni na naš upit ne odgovara. Što se to događa u Domovinskom pokretu? Iako su tek izabrali novo vodstvo, na površinu su isplivali problemi koji se očito povlače još od lokalnih izbora. U posjedu smo internog dopisa kojeg potpisuju voditelji svih podružnica te stranke iz Dubrovačko-neretvanske županije, a u kojem ističu svoje probleme. Zaključili smo da vam se moramo obratiti jer naša podružnica Dubrovačko-neretvanske županije još uvijek postoji. Odlaskom predsjednika podružnice gospodina Franića mi smo i dalje jedna kompaktna ekipa, prvenstveno ljudi, to jest članova, koji smo zajedno sljedeći ideje Domovinskog pokreta ušli u borbu za bolje sutra u ovoj našoj lijepoj Hrvatskoj. Možda ste nas raspustili, a da mi to ne znamo jer u proteklih mjeseci niko nam se nije obratio niti jednim e-mailom, a kamoli posjetom ili nekom riječi potpore. Dopis je naslovljen na Marija Radića, donedavnog vršitelja dužnosti predsjednika te stranke. Datum slanja ovog dopisa 30. rujna, a do danas ih se prema riječima vršitelja dužnosti predsjednika Dubrovačke podružnice nitko nije sjetio. Smatra nepravednim i što ih se nije zvalo na izvanredni sabor stranke kad se birao novi predsjednik. Po našim informacijama trebali smo imati 4 delegata od Dubrovačko-neretvanske županije, međutim nitko nas nije kontaktirao, iako smo mi prije 10-12 dana uputili poziv predsjedništvu da sudjelujemo, da aktivno sudjelujemo u tom odabiru, nitko nas nije kontaktirao i mi nismo odabrali demokratski delegate, nego smo čuli, pošto ja sam u kontaktu telefonskom sa ostalim predsjednicima ogranka i podružnica u cijeloj Hrvatskoj, su rekli da i u njihovim županijama, u njihovim ograncima, znači su se zvani privatno na svoju ruku. Znači nije bio nigdje legalan odabir delegata, nego je sve to bilo na svoju ruku i sve tajno negdje ono, kako se kaže, ispod tepiha. Znači sve to skupa, po mom mišljenju, je apsolutno nelegalan odabir tog gospara Ivana Penave. U dopisu se članovi stranke s krajnjeg juga žale i da su kroz izbore prošli doslovno sami, bez ičije potpore, iskustva i sredstava. Podružnica na čelu s gospodinom Franićem nam nije dala doslovno ništa što se može i dokazati, jer su svi novci ostali u pločama. Nakon proteklih izbora smo od bivšeg predsjednika podružnice gospodina Franića zahtijevali da se sastanemo i rezimiramo rezultate, kako bismo nastavili dalje za ideju Domovinskog pokreta. Ali to nam je bilo onemogućeno od tog istog predsjednika gospodina Franića. Tražili su članovi s juga i sastanak s vodstvom. Od Matića su tražili reakciju, odgovor, a naveli su i kako bi bili jako zahvalni kada bi ih posjetio u našoj županiji i vidio stanje na terenu. Na sve navedeno tražili smo reakciju Nacionalnog domovinskog pokreta, no do zaključenja priloga odgovor nije stigao. U Staroj gradskoj luci Dubrovnik jutros je održana godišnja opća vježba sigurnosti. Sudjelovalo je više žurnih službi, a zajedničkim radom riješili su opasnu situaciju koja, iako je zadana prema scenariju, na terenu je izgledala autentično stvarnim događajima. Sukladno planu sigurnosne zaštite luke, svakih 18 mjeseci provodi se opća vježba sigurnosti, kojom su zahvaćene sve propisane stavke. Tako da smo evo odlučili krajem sezone napraviti ovu opću vježbu sigurnosti, koja evo, kao što ste vidjeli, protekla u najboljem redu. Moramo naravno biti spremni za sve ovakve i možebitne situacije kako bi sve službe, a i mi sami, bili spremni na određene izazove koji se mogu dogoditi u ovakvim situacijama. U vježbi su sudjelovale brojne službe, a ključna je bila njihova suradnja. Osim županijske lučke uprave sudjelovao je 112, policija, pirotehničari, vatrogasci, CIAN te zaštitarska služba Securitas. Cijela vježba provedena je prema osmišljenoj opasnosti. U ovoj vježbi smo imali scenarij sumnjivog predmeta, to jest torbe koja je nađena na području Velikog Mula, to jest na Glavi, u kojem krećemo u aktivaciju svih žurnih službi, stožera, saziva se stožer na mjestu događaja, te u biti kontroliramo i nekakav smjer događaja, a i same žurne službe da djeluju
što brže i što efikasnije. U prvom dijelu vježbe, u kojoj su među ostalim ulogu imali pirotehničari, utvrđeno je da se ne radi o eksplozivnoj napravi. U drugom dijelu pristigla je dojava o požaru u strojarnici broda. Glavnu ulogu u ovom dijelu preuzele su druge službe, koje su prije toga bile u stanju pripravnosti. Na temelju čega se kreću druge žurne službe, vatrogasci i brod Orlando, i pristupaju gašenju. Također, u ovom slučaju imamo brod koji ima nekih 1000 do 2000 litara goriva i opasnih kemikalija, te smo pristupili u ograđivanju branama da u slučaju ako dođe do jače požara i izlijevanja tih opasnih tvari, da ne dođe u proširivanje dalje u cijelog porta. Turistička sezona je na izmaku, stoga smo provjerili je li Županijska lučka uprava zabilježila neki neočekivani opasni slučaj u posljednjih par mjeseci i jesu li zadovoljni s ostvarenim rezultatima po tom pitanju. Pa nije bilo, sve ove sezone proteklo u najboljem redu, nismo imali nikakvih sumnjivih događaja, tako da mogu reći da je sezona bila iznad naših očekivanja i imamo još 2 ili 3 dolaska brodova na kružnim putovanjima, tako da možemo reći da je ova sezona za nas bila zadovoljavajuća. Iako je prema riječima ravnatelja Županijske lučke uprave vježba bila uspješna, tek predstoje analize koje bi ukazale na potencijalne propuste, ali samim time i unaprijedile rad službi koje su sudjelovale u vježbi. Dok su u vikendu za nama pojedini dijelovi države zabijelili, krajnji jug Hrvatske pratila je dugotrajna kiša. Iako srećom nije zabilježen povećan broj prometnih nesreća kao ni poplava zatvorenih prostorija, vatrogasci su imali posla. A u minutama koje slijede podsjetit ćemo vas kojih se prometnih pravila treba pridržavati prilikom ove nagle promjene vremena. Oblačno i kišno vrijeme obilježilo je vikend za nama. Iako inače kod takvih vremenskih uvjeta imaju pune ruke posla, vatrogasci kažu prošli su bez značajnijih intervencija. Iako je bila ta kiša, nije bilo previše kiše u nekom kratkom vremenu, tako da nije bilo poplava, a prometna situacija je bila isto dobra. Nismo imali intervencija ni u prometu, imali smo par intervencija u tehničkih intervencija što se tiče stabala padnutih i mislim da je sve u svemu situacija bila zadovoljavajuća. Intervencije vatrogasaca u smislu rezanja granja nisu novost. Svaka situacija u gradu Dubrovniku koja pod navodnike nije normalna, znači koja iziskiva neku opremu i stručno djelovanje ljudi, u možda 80-90% slučajeva pripadne nama. Da tu ne, u stvari možda manje, da tu ne uvrijedim hitnu pomoć ili GSS ili neke takve službe. Ali opet smo mi ti koji imamo neko stalno dežurstvo i koji prvi dođemo do takvih situacija. A čim padne kiša, poraste i broj rizičnih situacija u prometu. Denis Pavela iz udruge Sigurnost u prometu poručuje, potrebno je vožnju prilagoditi uvjetima na cesti. Naravno, kad padne prva kiša, pogotovo malo veća kiša, i kad znamo da, ajmo reći, tim asfaltnim površinama na području Dalmacije koje su bogate tim vapnencem, i kad dođe do spoja te kiše, te tekućine, te vode, zajedno sa tim vapnencem nalazi taj jedan klizavi sloj, nastaje gdje dolazi do proklizavanja vozila i naravno dolazi do onih posljedica koje svi pokušavamo izbjeći, to su teške prometne nesreće. Bilo je kišnih dana i u proteklom tjednu, a broj prometnih nesreća bio je 8, od čega su u njih 4 osobe koje su sudjelovale lakše ozlijeđene. Iako je brojka nesreća relativno niska, Pavela poručuje kako bi ih bilo i manje kad bi se poštivala sva pravila, pa i ona o nešto sporijem kretanju vozila. Naravno, smanjiti brzinu kretanja ne znači kretati se 20 ili 30 ili 10 km na sat pa da dolazi do zagušenja prometa, što često vidimo na našim dubrovačkim prometnicama. Brzina od 50 km na sat je sasvim dovoljna u gradu, ko što i sam znak naseljenog mjesta to definira, je sasvim dovoljna da imamo taj jedan zaustavni kratak i dovoljan put da zaustavimo sigurno svoje vozilo kako ne bi došlo do prometne nesreće. Ono što moramo reći da imamo ljude koji jednostavno se boje voziti po kiši, koji se boje kiše. Na njih apeliramo da naprave sve da i ne dođe do onoga zamagljenja u vozilu, ko što ima vjerojatno umo u vozilu, obrisati vjetrobransko staklo i stakla sa strane. Na povećanju sigurnosti u prometu radi i Europski parlament. Usvojili su rezoluciju kojom bi se ograničenje alkohola tijekom vožnje svelo na nulu. Slažem se da alkohol ne ide sa vožnjom, ja sam protiv alkohola za volanom, ali isto tako mislim da na području Hrvatske moramo napraviti puno više. Nama nedostaje jedna agencija za sigurnost cestovnog prometa koja će se baviti isključivo prometom.
Mi danas imamo Ministarstvo unutarnjih poslova gdje je praktički i nadzorno tijelo i odgovorno tijelo i sve što se negativno događa po pitanju prometa odgovorno je Ministarstvo unutarnjih poslova. A zbog nepridržavanja određenih pravila u proteklom tjednu policija je poduzela čak 420 represivnih mjera. Kad je riječ o najčešćim uzročnicima teških prometnih nesreća, to jest 4 ubojice u prometu, 205 osoba vozilo je prebrzo, 61 nije koristila sigurnosni pojas, 10 ih je vozilo u alkoholiziranom stanju, a 12 ih je koristilo mobitel tijekom vožnje. U svakom slučaju pred nama su sve hladniji i kišniji dani, stoga treba voditi računa i o specifičnim uvjetima na cestama. Podsjetimo, zimski uvjeti na snazi će biti od 15. studenog. Slijede bogate sportske minute uz kolegu Davora Lopina. Dobar dan, poštovani gledatelji. Na spektakularnoj novoj brdskoj stazi od Mosta do Osvojnika uspješno je završena 21. nagrada Dubrovnika. Pobjednički pokal ponosno su podigli vozači autokluba Dubrovnik Racing, koji su klubsku pobjedu posvetili predsjedniku Dubravku Čikoru, koji nas je napustio zbog teške bolesti u 67. godini života. Unatoč nepovoljnim vremenskim uvjetima, autoklub Dubrovnik Racing pokazao se odličnim domaćinom i na novoj brdskoj stazi od Mosta do Osvojnika, koja je zamijenila dojučerašnju od Komolca do Brgata. Nastupilo je 80 vozača iz Hrvatske i Crne Gore. Sreća na licu nakon posljednje utrke ove sezone, na licu Điva Franića, koji je osvojio naslov prvaka u skupini N, ali i zlatnu kacigu. Stvarno je krenula cijela sezona vrhunski. Na svim sam skoro trkama pobjedio. Evo zadnja utrka, Milan je bio ispred mene pola sekunde prvu vožnju. Ja sam kasnije sve to nadoknadio i mislim mojom konkurenciji svaka čast na svemu. Vrhunski momci, vrhunska konkurencija, tako bi volio da svima bude. Veliku sreću, ali na kraju i zadovoljstvo, imali su organizatori koji su unatoč teškim i iznimno zahtjevnim uvjetima uspjeli održati sve treninge i dvije utrke. Ovdje smo imali pola staze jako dobre, a znači gornji dio imali smo potrošenu stazu, odnosno potrošen asfalt, jako zavoj. Svi su oduševljeni infrastrukturom, znači te staze ili trkališta. Ova vojska članova kluba, vojska prijatelja kluba je zapravo ispunila želju predsjednika Dubravka Čikura. Pa u stvari on je tu. On je naručio kišu, tako da to bude šušur veći, a mi smo tu u stvari, znači ta logistika, nema tu jednog čovjeka, tu znači to je jedna vojska i zato mi imamo velik entuzijazam. Pa sigurno da smo ponosni i što nam je najvažnije, sigurni smo da je Dubravko Čikor ponosan na nas. Ja sam, iskreno da rečem, prezadovoljan s obzirom da je staza jako sigurna, što je najbitnije, a mi smo se trudili da aute sve pregledamo da budu što sigurniji za utrku. U Dubrovnik je stigao predsjednik Hrvatskog auto i karting saveza, što zapravo daje još više na težini ovog oktanskog događaja. Iz vodstva saveza iznimno zadovoljni. Ne da sam zadovoljan, nego sam ponosan. Jer ovakav dan, ovakva svečanost motosporta u predivnom Dubrovniku ne može niti vrijeme pokvariti. Ovakva staza koja nosi sve europske pedigre i koja je potencijal ogroman, otvorena na najbolji mogući način. Naravno, uz veliki žal jedan za Dubrovkom Čikorom, idejnim tvorcem i ocem motosporta u Dubrovniku, kako smo danas čuli, to je jedan veliki žal, ali jedan veliki postrek za dalje, jer ime Dubrovka Čikora će živjeti dok god živi Dubrovnik Racing. Zadovoljan, iznimno zadovoljan. U ovakvim vremenskim uvjetima znao sam i prije da je Dubrovnik dobio jednu novu dimenziju na brdu, jednu novu eru na brdu, ali ovakve vremenske uvjeti potvrdili su da je staza definitivno zadovoljala sve sigurnosne uvjete i da je ona budućnost hrvatskog autosporta na brdskim stazama. Posebno emotivno bilo je vidjeti sina Dubravka Čikora, kojemu je želja bila brdska utrka na ovoj stazi. Iskreno preponosan i previše emocija, čak vjerovatno nisam mogao ni sudjelovati kako Bog zapovjedao
tokom organizacije, tokom vožnje i tako. Treba na kraju posebno istaknuti kako je autoklub Dubrovnik Racing ove sezone osvojio duplu krunu. Bio je najbolji na kružnim i brdskim utrkama, za što je u svom gradu dobio i službenu potvrdu. A na međunarodnom prvenstvu u atletici koje je održano na stadionu u Lapadu, nastupilo je više od 350 natjecatelja iz 14 klubova. Kamere Dubrovačke televizije snimile su atmosferu i dodjele nagrada, a donosimo i izjave sudionika natjecanja. Unatoč nedostatku uvjeta na stadionu u Lapadu, međunarodno atletsko natjecanje okupilo je veliki broj natjecatelja iz mnogobrojnih klubova koji su unatoč nepovoljnim vremenskim uvjetima pokazali svoje znanje u kraljici sportova. Mnogi od njih su prvi put u Dubrovniku, a pred našim kamerama otkrili su zašto vole ovaj sport. Kao vidim djecu kako trče i meni se svidjelo, tako da sam i ja odlučila se upisati. A što ti je najdraže? Skok u dalj. A zašto baš to? Zašto ne trčanje? Pa ne znam, osjećam se slobodno kad skočim i ne znam, jednostavno volim to. Volim jer jednostavno volim trčanje i druženje. Jel ti ovo prvi put u Dubrovniku? Da. Koja su očekivanja? Pa danas da će biti dobri i medalja čak, ali evo, danas da ćemo se zabaviti. Volim atletiku zato što volim trčati i privuklo me zbog prepona i skoka u dalj. A ovdje si u Dubrovniku prvi put, kakva su očekivanja? Pa dobro je natjecanje i da, prvi put u Dubrovniku. Treniram atletiku 3 godine, sad ću 4. koliko ja znam. A zašto toliko? Što te najviše privuklo? Najviše me privuklo skok u vis i krenula sam za atletiku zbog trčanja. I sad želim probati koplje jer sam bila dobra u Vortexu. Jako sam zadovoljan s natjecanjem. Zasad sam bacio kuglu. Nedostaje nam staze. Kugle nisu ni kugle za bacanje, nego topovske, ali eto. Dubrovniku su osvojila prvo mjesto u Vortexu. Jesi li očekivala ovo? Pa iskreno ne. Je li prvi put ovdje, je li ovo prvi nastup? Nije. Pa već dugo idem na natjecanje. Je li ti prvi put u Dubrovniku? Da. Znači, pamtit ćeš po ovoj zlatnoj medalji? Da. Organizator je iznimno zadovoljni ovogodišnjim prvenstvom. Sve je tako lijepo organizirano da onda i zaboravimo da ne postoji ta staza. Tako da mislim da je 350 natjecatelja jedna brojka koja samo pokazuje kolika je potreba za atletikom u Dubrovniku. Sudjelovali su u disciplinama limačice ili mači rođeni 2014. i mlađi, do kategorije senjora u bacanju kugle, vorteksa, skoka u dalj i trčanja. Na natjecanju održana je revijalna utrka trenera i roditelja na 60 metara, te utrka simboličnog naziva kilometrom do staze. Vaterpolisti Juga nastavili su s dominacijom u prvenstvu Hrvatske. Nakon uvjerljive pobjede kod Korčulanskog plivačkog kluba, momčad trenera Vjekoslava Kobeščaka sladala je splitski Pošk 22-7. Po 3 pogotka postigli su Stilianos Agiropoulos, Kostas Kakaris, Hrvoje Zvono i mladi 16-godišnji Ivuša Burđelez. U izostanku prvog vratara Tonija Popadića, minutažu su podijelili Antonio Vukojević i Ivan Jurišić. U sljedećem kolu, koje je na rasporedu 23. listopada, Jug Adriatic Osiguranje gostuje u Zadru. Stolnotenisači Libertas Marinko Lora ostvarili su drugu prvenstvenu, prvu domaću pobjedu u HEP Super Ligi. Nakon pobjede u Splitu, koju su ostvarili za samo 60 minuta, Pituri su u drugom kolu nadigrali Donati Zadra rezultatom 3-0 za samo 34 minute igre. Prva utakmica ove sezone pred domaćom publikom, uvijek se lijepo vrati doma, početi novu sezonu. Očekivana pobjeda, 3-0, možda malo lako očekivano, moramo priznati da je ekipa Zadra došla oslabljena.
Razlog ne znam, evo to su nam sve prijatelji van terena, nadam se da nisu u pitanju neke ozljede i evo jedna rutinska pobjeda. Sljedeći tjedan igramo meč protiv Čakovca, jedne ekipe koja je novo pridošla u našu ligu. Očekujemo pobjedu naravno i u nedjelju nas čeka meč protiv glavnog konkurenta za naslov, Varaždinskog Stara. Znamo da neće biti lako, mislim da smo ove godine ipak favoriti u tom meču. I evo također nadamo se tu pobjedi, a onda idemo kasnije za Austriju u Europsku ligu igrati. Na kraju sporta dodajmo kako su nažalost poraze upisale odbojkašice Dubrovnika kod Mladosti u Zagrebu, košarkašice Raguze kod Pule i rukometaši Dubrovnika u gostima kod Riječkog Zameta. Odjedrena je i Dubrovačka regata u klasi Optimist, a detaljnije o svemu možete čitati na portalu dubrovačkiportal.hr. Do sutra, poštovani gledatelji, lijep pozdrav! Je li kišno vrijeme ostalo i za nas, doznaćemo u detaljnoj vremenskoj prognozi. Vrijeme sutra u Hrvatskoj umjereno ujutro i pretežno oblačno, a poslije podne smanjenje na oblake. Ujutro unutrašnjosti ponegdje kratkotrajna magla. Vjetar većinom slab u istočnim krajevima do umjeren sjeverozapadni. Na Jadranu umjerena do jaka bura i sjeverni vjetar. Najniža jutarnja temperatura između 2 i 7 na Jadranu od 7 do 12, a najviša dnevna uglavnom između 10 i 15 na Jadranu od 14 do 19 Celzijevih stupnjeva. U našoj županiji sutra umjereno oblačno, u pojedinim dijelovima i danju sunčano. Puhaće slab do umjeren sjeveroistočni vjetar, a temperature će sezati do 19 stupnjeva Celzijevih. U moru je 21. U gradu sutra ujutro pretežno oblačno, danju sunčano. Puhaće sjeverozapadnjak pa sjeveroistočnjak, a temperature će se kretati od 11 do 19 Celzijevih stupnjeva. Na širem dubrovačkom području u danima pred nama pretežno oblačno, no ne bi trebalo biti kiše. Temperature zraka kretat će se između jutarnjih 11 i dnevnih 20 Celzijevih stupnjeva. Povoljne biometeorološke prilike na području cijele zemlje bit će posljedica smirivanja vjetra i stabilizacije atmosferskih uvjeta. Meteoropati i kronični bolesnici stoga ne bi trebali osjećati zdravstvene tegobe uzrokovane vremenom. Bilo je ovo sve u dnevniku za danas. Cijenjeni gledatelji, hvala vam na pažnji. Ostanite i dalje uz naš program i srdačan pozdrav. Do sutra.